ne znam, meni je Pero bio ono, kad sam dolazio u ono, dijeli lopte pored njega, ono, obrani kao trener ti govori spaja i zatvara, ja, ono, on čuva dvojicu za tebe, ne umaraš se, baš puno bio je, baš inteligentan pravi, ono, kapetan, borac, nije ga zanimal, ni golo, ni stenci, samo da pripomogne ekip, bio je baš ono u to vrijeme. Samo mu je bilo bitno da se pobijedi. znači od svakih, svaki, pogotovo te stare generacije, od svakog si mogu nešto naučiti.